Građani i građanke. Provjerite urednu za opću upravu u svom gradu i općini jeste li upisan u popis birača. Zahtjev za upis, dopunu ili ispravak podataka u popisu birača podnesite u svom nadležnom uredu za opću upravu najkasnije do 18. prosinca. Svi građani koji na izborni dan neće biti u mjestu svog prebivališta moći će ostvariti svoje biračko pravo ukoliko u svom uredu za opću upravu zatraže potvrdu s kojom će se najkasnije do 24. prosinca upisati u popis birača u mjestu unutar Hrvatske gdje će glasati na izborni dan, a do 31. prosinca uredu za opću upravu zatraže potvrdu s kojom će glasati u inozemstvu. Gong! Neka se glas građana čuje.